Središte Nove Gradiške odjenulo je novo, moderno ruho. Uređen je gradski park i glavna šetnica, modernizirane su gradske prometnice i izgrađeni kružni tokovi, a gradi se i nova gradska vijećnica. To su samo neki od razvojnih projekata koje grad provodi s ciljem ljepšeg i ugodnijeg življenja, s posebnim naglaskom na projekte ekologije i zaštite okoliša. Upravo je na tragu tog akcenta i projekt izgradnje prvog reciklažnog dvorišta, i to na lokaciji Šagulje Ivik u Prvći, na kojemu će građani uskoro moći besplatno odlagati sav koristan otpad. Gradonačelnik grada Nove Gradiške i grad Nova Gradiška su prepoznali problematiku po pitanju gospodarenja otpadom na području grada Nove Gradiške i poduzeli su niz aktivnosti kako bi i na koji način poboljšali uvjete po pitanju gospodarenja otpadom. I odlučili investirati 6 milijuna i 200 tisuća kuna u izgradnju reciklažnog dvorišta, te isti projekt prijavili na natječaj za financiranje iz fondova Europske unije. Izgradilo se reciklažno dvorište. Vrijednost reciklažnog dvorišta je 6,2 milijuna kuna, od čega je grad povukao 4,5 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Reciklažno dvorište je napravljeno na površini od 3200 kvadratnih metara. Imamo halu od 420 kvadratnih metara, boksove, imamo ostale spremnike za pojedine vrste otpada. I to ukupno 48 vrsta korisnih otpadnih sirovina koje će građani odvojeno moći odlagati u zato označene prostore i kontejnere. Otpadnog papira, otpadne plastike, otpadnog metala, otpadnog drveta, otpadnog stakla, pa glomaznog otpada, otpadne gume, otpadna ulja, znači jestiva ulja, motorna ulja, otapala, boje, lakovi itd. Znači 48 vrsti otpada. Sve te vrste i količine otpada ulaze u bazu podataka, a pravo na besplatno odlaganje moći će imati svaki građanin koji je korisnik minimalne javne komunalne usluge. Grad Nova Gradiška naravno krenuo je više i dalje po pitanju gospodarenja otpadom. Imao je projekat I naš grad razvrstava otpad. Vrijednost projekta je 380 tisuća kuna, od čega je grad dobio bespovratnih sredstava 320 tisuća kuna. To je znači bio projekat edukativne prirode iz razloga što smo sve, znači građane grada Nove Gradiške, smo upoznali kako i na koji način gospodariti otpadom i što odvajati. U okviru tog projekta provedeno je niz informativno-edukativnih aktivnosti za građane. Su 6000 letaka koji su podijeljeni na sva kućanstva u gradu Nova Gradiška. To znači da je svako domaćinstvo, svaka obitelj dobila letak gradnje reciklažnog dvorišta, gdje su im objašnjene glavne karakteristike, glavni elementi projekta, otpad koji mogu tamo odložiti, važnost toga da se svaki građanin uključi u sam projekt je velika. Stoga ističu od iznimnog značaja stvarati nove navike, što nimalo nije lako, niti se očekuje preko noći. Mi mislimo u roku godinu dana. U roku godinu dana znači probuditi svijest kod građana da u istinu odvajaju sve vrste otpada. Najteže je mijenjati navike, ali evo baš zato je značajan dio projekta informativno-obrazovna nota. I meni je drago da smo naišli na pozitivnu reakciju i povratnu informaciju od građana. Velik je broj upita. Građani su sami postali svjesni opasnosti otpada i važnosti njegova smanjenja. A svako domaćinstvo će dobiti po dvije kante od 120 litara i to plave boje za papir i žute boje za plastiku. Naravno da tu još nije kraj, jer je grad isto podnio projektni prijedlog za izgradnju sortirnice. Znači, kada pokupimo otpad i ovdje u reciklažnom dvorištu, taj korisni nekakav otpad će ići na sortiranje, koji ćemo na neki način još moći unovčiti. Onaj dio koji ne može ide dalje na oporabu. Svaki grad ili općina u Hrvatskoj, sukladno Zakonu o gospodarenju otpadom, ali i direktivama Europske unije, do 2022. godine moraju smanjiti količinu komunalnog otpada za 50%. Stoga izgradnja reciklažnih dvorišta ima svoj smisao. Prvo, u Novoj Gradiški ima i dodatnu mogućnost za građane, a riječ je o mobilnom reciklažnom dvorištu za područje grada i 6 okolnih općina. Svojevrsna autoprikolica ima kapacitet za 1000 kg korisnog otpada. Mobilno reciklažno dvorište treba u svako mjesto doći. Napravili smo raspored za godinu dana i znači svi, znači građani grada Nove Gradiške i svi mještani, ovih 6 jedinica lokalnih samouprava,
imaju raspored i znaju datum kada će doći u njihovo mjesto mobilno reciklažno dvorište. Novogradička komunalna tvrtka Odlagalište DOO očekuje puno i od suradnje s budućim regionalnim centrom za gospodarenje otpadom koji će se graditi na parceli nasuprot gradske deponije.